Dan 18. Božićni model za misiju. Kao što ti mene posla u svijet, i ja njih poslah u svijet. Ivan 17:18. Božić je model za misiju. Misijske su djelatnosti ogledalo Božića. Kako ja, tako i ti. Na primjer, opasnost. Krist je došao svojima, a njegovi ga nisu primili. Kovali su urotu protiv njega. Nije imao trajnog doma. Podigli su lažne optužbe protiv njega. Bičevali su ga i izrugivali mu se. Umro je nakon 3 godine službe. Kao i njemu, sve se to može i vama dogoditi. Ali postoji gora opasnost od jedne od ovih kojoj je Isus pobjegao. Pobjegnite joj i vi. Sredinom 16. stoljeća misionar Franjo Ksaverski 1506. do 1552. pisao je ocu Perezu od Malake, danas dio Indonezije, o opasnostima svoje misije u Kini. Rekao je: opasnost svih opasnosti bila bi izgubiti pouzdanje i sigurnost u Božje milosrđe. Ne vjerovati njemu bilo bi gore nego bilo koje fizičko zlo koje nam svi Božji neprijatelji zajedno mogu nanijeti, jer bez Božjeg dopuštenja ni đavli ni njihovi ljudski službenici ne mogu nas skrenuti nimalo. Najveća opasnost s kojom se misionar suočava je nepouzdanje u Božje milosrđe. Ako se ta opasnost izbjegne, onda sve ostale opasnosti gube svoj žalac. Bog svaki bodež čini žezlom u našoj ruci. Kao što kaže James Alexander, svaki trenutak sadašnjeg napora bit će milostivo vraćen milijunima godina u slavi. Krist je pobjegao opasnosti nepouzdanja, stoga ga je Bog podigao na najveću visinu. Tako neka bude i s tobom. Ovog adventa zapamtite da je Božić model za misiju. Kako ja, tako i vi. Misija znači opasnost. Najveća opasnost je nepovjerenje u Božje milosrđe. Podlegnete li tome, sve je izgubljeno. Pobijedite ovdje i ništa vam ne može nauditi za 1.000.000 godina.